se Mailin Lee. Otkad sam napunila 13, činim baš sve što želim. Sama donosim odluke, svakog dana u tjedno, svakog tjedna u godini. Oblačim što želim, govorim što želim i nije mi problem spontano napraviti zvijezdu na srce, tako mi dođe. Ajoj! Slušaj, Federigamsten, gospodine. Čuj, novače, prvo, šutiš dok ti se netko ne obrati. Ne zapovijem. Još pričam. Drugo, poštuj odijelo. Ovo odijelo nešto znači. Ne štiti samo tvoje tijelo. Ono štiti svemir. Ovo odijelo je obećanje svijetu. Da ćeš ti i samo ti činiti jednu stvar. Završiti misiju bez obzira na sve. I nećeš odustati unatoč svim galaktičkim izazovima. Daj to, molim te, ugasi. Ja sam Sox, tvoj osobni robot pratitelj. Moj što? Poslao me zvjezdani stožer da ublažim tvoju emocionalnu tranziciju nakon povratka. O, to je baš ljubazno od tebe, mačko robote, ali ne hvala. Tako nalaže protokol. Senzori pokazuju da si propustio 4 rođendana. Želiš li smrznutu rođendansku tortu? Zaglavljeni smo već godinu dana. Sve je spremno za prvi test hiperbrzine. S kim ti to pričaš? Ni s kim. Opet snimaš samog sebe? Naravno da ne. To je samo za brodski dnevnik. Ali znaš da to nitko živ ne sluša. Znam ja to, ali pomaže mi da se koncentriram.